Ondacninga je prida da ga se propenje. Odveli su dunkve i sukrsta. I noseć svoj križ, izajde on na misto ča se zvalo Lubanjsko, po žudijski Golgota. No onda su ga propeli. I šnjin druga dva, sa Ilne i sa druge bande, a i sukrsta u Intrešelu. Sve je krenulo zapravo iz jedne asocijacije. Bilo mi je interesantno kako mi pjevamo muku u Velikom tjednu u Selcima, stari arhaični napjev glagoljaški, a pjevamo ga na standardu. I onda mi je bilo interesantno zamisliti kako bi to zvučalo kad bi ta stara selačka melodija se pjevala na staroj selačkoj čakavštini. Ja sam izvorni govornik mojeg bračkog, odnosno selačke čakavštine. Odrastao sam s nonotom i s nonom. Moja čakavština je čakavština moga biž nonota, kako mi kažemo, pradjeda. Od mog nonota, njegovog oca, jer sam radeći na svom rječniku napravio bazu od 15.000 čakavizama i koristim se tim svojim jezikom u prijevodu Svetog pisma sa Nove vulgate. Do sad sam preveo kompletni Novi zavjet. Objavljen je, poslanice su objavljene u petoknjižju Čakavski pištular. Evanđelja sam objavio svakog odvojeno u časopisu Zadarska smotra u Zadru. Iz Starog zavjeta sam preveo kompletni psaltir. Dijelovi su toga objavljeni, ufam se da će biti kao knjiga. Pjesmu nad pjesmama koja je nedavno objavljena u časopisu Čakavska rič zajedno sa jednom studijom uvodnom. Preveo sam Tužaljke Jeremije proroka i knjigu Propovjednika. Kad recimo čitamo Bibliju na standardnom jeziku, onda vidimo da je puno općih mjesta, u smislu jezičnom, ne nekom tumačiteljskom. I kad uđeš u to od riječi do riječi gledat kako u vulgati je zapisano što točno je pisac određene knjige htio, onda se naiđe na poteškoću više u standardu nego u čakavštini. Kad pogledamo zemljopisno, kad pogledamo kulturološki, kad pogledamo fenomenološki, Dalmacija i Sveta zemlja su vrlo izjednačene. Kad pogledamo more, kad pogledamo maritimnu terminologiju kojoj je deficitaran naš standardni jezik, a čakavština time upravo obiluje, onda mi možemo za svaki vjetar, za svaku pojavu na moru, recimo u Bibliji je jako puno težaka. Težaci su u Dalmaciji, pogotovo na mom Braču. U Bibliji je svako malo su ratari, dakle težaci, vinova loza, masline, ovce, pastiri. Dakle, sav taj jedan inventar nazivlja, inventar pojava i fenomena koji se nalaze u Svetom pismu su nama u Dalmaciji potpuno imanentni. Biblija može se kazati, ja volim reći da je to libreto za povijest i umjetnosti, iz kojega su se nadahnjivali svi umjetnici, počevši od likovnih umjetnika, sjetimo se samo dijela Leonarda ili Michelangela, pa do naših Kuzme, Kovačića, Popovića. Pogledajmo samo glazbenu nišu evropske civilizacije i uljudbe, književna djela, sve je bilo manje više inspirirano sa svetopisamskim tekstom. U Hrvatskoj možemo biti jako ponosni na broj prijevoda koje imamo. Nisu svi objavljeni, njih je oko 15-ak, s tim da moramo kazati kako određeni rukopisi nisu cjelovita sveta pisma na što smo navikli čuti. Sva izdanja su interesantno bili tiskani izvan Hrvatske. Katančić u Budimu, Škarić u Beču i Šarić u Sarajevu. I onda smo tek 1968. dobili prvo izdanje Hrvatske Biblije, takozvana Zagrebačka, ono što se najavljuje sa novim prijevodom koji očekujemo i da se recimo izbacaju aorist ili imperfekt ili pojedini arhaizmi. Ja mislim da je doista, i mnogi to kažu, svetopisamski tekst je ipak svetopisamski tekst i ne može se njega tretirati kao, ne znam, kuharicu ili kao suvremenu beletristiku i tako dalje, ako je to jedan uzvišena poruka koju nam Sveto pismo šalje, onda taj jezik mora biti korespondentan s tim. U tradiciji prevoditeljstva biblijskog u hrvatskoj tradiciji jako su zaslužni i naša kršćanska braća protestanti.
Tako da je u ovom prostoru, u jezicima koji su nama razumljivi, pogotovo ako štokavštinu proširimo diljem Balkanskog poluotoka, za tako reći, pa uzmemo u razmatranje srpska izdanja, Bibliju iz Bosne, odnosno Bibliju iz Crne Gore, onda zaista možemo reći da ovaj naš trokut čaka i što u svjetskoj biblistici je zapravo ostavio jedan strahovito veliki biljeg. Sve je zapravo počelo u Rimu za hodočašća. U izlogu jedne knjižare sam ugledao knjigu na neobičnom pismu. Kasnije sam ušao i pogledao, vidio da je to Biblija na hebrejskom. I onda sam iz onako neke znatiželje, iz kurioziteta sebi ponio suvenir da ne bude uvijek sve isto, nego idem uzeti tu knjigu. Pokazao sam je prijateljima salezijancima, među njima je bilo i bogoslova i kad su oni to vidjeli, onda su mi darovali svoju na španjolskom. Kad sam se kasnije vratio u Selca sa 2 Biblije, onda je svima to bilo interesantno, onako malo neobično. I onda bi ljudi kad bi dolazili, donijeli mi iz Poljske, iz Njemačke, iz Nizozemske. Ja sam kao operni kritičar puno putovao, tako da svaki put kad sam se od nekud vraćao, u kuferu je bila i neka Biblija. U mojoj kućnoj biblioteci, evo sad već ima oko 330-ak Biblija u koje ubrajam i separatno objavljene Nove zavjete ili psaltire ili pjesme na pjesmama i tako da je to stvarno jedna impozantna brojka i ja se nadam da na njoj neće stati, premda kad me pitaju koji ti je cilj, koji nema cilja, cilj je već ostvaren. Ja bih izdvojio ove naše hrvatske iz emocionalne vrijednosti, ne one tržišne. Tu je niz izdanja biblijskih na talijanskom, francuskom, njemačkom, nizozemskom, ruskom, koje su starije od 150-200 godina. Tako da kad bih i gledao sa materijalnog aspekta, tu je vrijednost vrlo velika, ali meni ponajprije još ta raznolikost, svi ti jezici po 30-ak, 40 jezika iz Azije, jednako toliko jezika iz Afrike, na različitim pismima, na maorskom, na svim gotovo evropskim jezicima, to mi doista predstavlja jednu dragu i emocionalnu vrijednost. Meni osobno Biblija znači i u literarnom i u kulturološkom smislu jako puno jer sam odgojen u kršćanskom duhu. Znači mi puno za moja znanstvena istraživanja, za moje ekvilibriranja kroz jezike, znači mi za poruke koje iz nje izviru, koje su humanističke, znači mi za daljnji moj napredak u bavljenju jezikom, jer je to nepregledno bogatstvo. Ja vjerujem u jednost čovjeka, ponajprije, i da smo mi svi isti. Biblija nam to uostalom i sugerira. Samo ove izložbe koje su se odvile pokazale su kako ona teza da smo mi svi jedno i da se ljudi mogu držati skupa, da možemo širiti jednu dobru vibraciju. Ja sam to već puno puta istaknuo i pričao s mojim prijateljima ateistima koji će podržati svaku rečenicu koju izgovara Isus Krst. Jer je svaka njegova misao plemenita, svaka njegova misao je humanistička. I ako ateist kaže da, ja se slažem s Isus Krstom, on se neće time možda identificirati kršćaninom, ali će svakako prihvatiti tu jednu humanističku crtu, taj jedan humanistički plašt koji je ipak širi od našeg kršćanskog. Ljubav je ol beneficence, dobrostiva je ljubav, nima himbe, ljubav se ne fali, ne čini ko je jasan, ni divja, ne išće svojega dila, ne jidi se, ne pantića se neće, ne veseli se nepoštenju, a raduje se pravu.